cijela Koprivnica danas je kod gradskih bazena Cerine trčala za Tanju Tisaj. Bivša je atletska reprezentativka prije godinu dana doživjela tešku nesreću koju je prouzročio pad s bicikla, a Atletski klub Koprivnica je ovu humanitarnu utrku organizirao za Tanjino liječenje. Pa evo, jako smo zadovoljni odazivom, je odazvao se veliki broj građana za trčanje, a ovom prilikom moram i istaknuti da je veliki broj građana uplatio humanitarni prilog, a danas neće sudjelovati na ovoj utrci i evo, iskreno od srca svima zahvaljujemo da su se odazvali ovoj humanitarnoj akciji. U utrku su se uključili sportaši i rekreativci u odraslim kategorijama, ali i oni najmlađi, koji su također htjeli dati svoj doprinos. Da, evo, nismo imali predviđenu utrku za predškolski uzrast, međutim, na najavu, znači najavili su nam se i predškolci, tako da smo i za njih organizirali utrku koja će se održati nakon ovih provedenih, znači na kilometar 3 i 5, bit će i utrka za predškolski uzrast. Ako niste imali prilike sudjelovati na ovoj utrci, to još uvijek možete učiniti uplatom kotizacije na račun Atletskog kluba Koprivnica. Pa ja bih ovom prilikom rekla da može, jer svakako svaka uplata koja će biti uplaćena na Atletski klub Koprivnica i vidimo da je navedeno za humanitarnu utrku ili donaciju za Tanju Tise, mi ćemo svakako to prebaciti na račun obitelji. Na utrku su se odazvali i brojni poznati Koprivničanci koji su prepoznali plemenitost ove akcije. Pa hvala je vredno da pomognem ja i da pokažem učenicima moje škole i mojim kolegicama, kolegama da treba u svakoj prigodi pomoć, a posebno ovak talentiranoj sportašici za koju u ovom trenutku trčimo. Na kraju vrijedi reći kako su svi današnji natjecatelji, publika i svi oni koji su ovu humanitarnu utrku podržali uplatom kotizacije pobjednici, jer su velikim odazivom udružili snage, pokazali humanost i veliko srce Koprivničanaca.